je, da ne bude prepreka da uspostavimo jedan obiteljski život i tako dalje. Druga stvar u kojoj gdje se nalazimo, dakle, malo više da budete svoju želju, probuditi svoju želju, da ne ostaje na ovoj razini nekako vjeronauka koji su imali, katekete koji su imali, gdje su došli morali na sakramente, nego što vam isto želi osobnog Boga. Dakle, želeš imati iskustvo osobnog Boga i tu zaista se vidi koliko ima puno ljudi, puno mladih ljudi koji sjedu za istinski Bogom. Na kraju krajeva sam vidio na katoličkom sveučilištu mnogi mladi koji su raspoloženi pomagati drugima. Zaista to je nešto što u kojem imam preko 90 studenata Thank you.